Danas Sveta Saborna i Apostolska crkva Hristova slavi sabor svetitelja Kijevo-Pečarskih. Blagosloveno djelo podvižništva koje otpoče trdoljubivi i veliki ugodnik Boži Antonije razraslo se kroz vijekove kao maslina mnogoplodovita. Mnogobrojni svetitelji koji u ovim pećinama Antonijevim zasjaša kao zvijezde praznio se svaki posebice u svoj dan, pod današnjim pak datumom spominju se svi saborno i prizivaju vjernima na pomoć. S praznikom, braće i sestre. Amin.